Evo ga, znači, ide Mile, ide Rima, znači Mile je poredao ćevape ko vojnike, pogledajte ovo. U kolonu po jedan, predstavite se ko drva. Idemo da vidimo. Sela mi pozdrav za sve, posebno za Bužim. Ovdje ekipu vidimo, to se ne zna više. Gdje ko ide, idemo da vidimo ovdje vamo, kako to ide. Idemo ovdje, evo ga, evo ga, evo ga, evo ćevapi, evo ćevapi, idu ćevapi, idu ćevapi, mašala porcija, znači ovdje ima ćevapi. Ovdje ekipa čeka da nosi, evo ga niha, znači to je to, tu je to, idemo, može momci, nosite. Znači ide tu ćevapi, laganini, moje tu da poznato lice ovo, razumiješ, to je to. Evo pogledajte vi ovo kako to lijepo izgleda. Tu je Makedonče djevojče priprema. Ja bih htjela neko ovako što nije masno. Evo ima ovdje, sad će, može, može, bit će svega, znači ne smije da pali. Ide ovdje krajina, evo vidimo tu, ljute krajišnike, ovako lijepo. Krajina je ovdje, znači evo krajine ljute, to su ljute krajišnice, zauzeli trenutno sve. Na sve strane krajine ima, mašala. Evo krajine, evo krajine. Bruda, kako si ti ćevapi nama? Dobro, mašala. Beto, mašala. Evo vidite ovdje, i ovo je ljuti krajišnik podmladak. Evo vidimo krajišnik ovdje. Znači, oni su poredani ko 5-5 u Bužinsku. Nama. Evo ih, to je to. Selam od ekipe.